I jel da imamo tu mantru našu, ono, povjerovat ću kad vidim. Aj ti to meni prvo prijatelju pokaži pa ću ja povjerovat. By the way, digresija. Upravo je suprotno. Ako ste pratili predavanje koje je sad zadnje aktualno svjesno upravljanje emocijama, znate da vaši osjeti ulaze u crnu kutiju koja se zove definicija uvjerenja. I onda oni kreiraju emociju i oni povlače sjećanja i oni povlače misli i oni oblikuju akcije i vaša akcija oblikuje vašu realnost. Drugim riječima, realnost se ne dogodi dok prvo u nju ne povjeruješ. Tek kad povjeruješ, onda ćeš vidjeti. Jer ako vi sam meni kažete, recimo, ajde, evo, sad kad završi predavanje, idemo se provozati, ja tu imam svemirski brod. imaš svemirski brod. A ne vjerujem ti, neću ni ići pogledati ili imaš svemirski brod. I neće se dogoditi, u mojoj realnosti toga ne postoji. Tek kad povjerujem, ima šanse da se to dogodi. Uvijek, naravno, pričamo o vjerojatnostima, ali ona kutijica definicija i uvjerenja je vaša reality blueprint. Znači, to je nacrt vaše realnosti. Vaša realnost, vaš život, kakav god da jest danas, sa svim svojima plusevima, minusima, nedaćama, izazovima, srećama, nesrećama, uspjesima i neuspjesima, je 100%-ni odraz vaših definicija i uvjerenja. Tek kad povjeruješ, onda ćeš vidjeti. Neš vidjeti dok ne povjeruješ.